ti demoni okružuju ljude i trude se zadobiti utjecaj na dušu, na razmišljanje, osjećanje i htjenje čovjeka. I čovjek se sad mora svim snagama boriti protiv njihovih navaljivanja, što i može uz pomoć Isusa Krista. Znači, ti duhovni demoni nastoje u čovjeku poticati sve loše osobine, tako da se može reći da je svaki porok, svaka mana, svaka neplemenita osobina djelovanje takvih demona na ljudsku dušu. I da se ti demoni mogu i utvrditi u čovjeku, ako se on njima prepusti da potpuno ovladaju njime, ako nema nimalo volje da im pruži otpor.